Nedugo nakon provale u bankomatu u Malinskoj policija uhitila trojicu počinitelja obiteljskoj kući na otoku Krku. Pronađen cijeli iznos novca koji je otuđen, odnosno 799.600 kuna. Kvarner je atraktivna ronilačka destinacija, više od 20 brodskih olupina, mamacu za ronioce. Kruzerima i turističkim brodovima sutra u Riječku luku stiže čak 4000 putnika. Od 5 poginulih ove godine na cestama Primorsko-goranske dvoje su motociklisti. Održana preventivna akcija Motociklom u život. Matej Mitrović se vratio u Rijeku. Sutra na Kvarneru pretežno sunčano, u Gorskom kotaru moguća prolazna naoblaka. Brzom akcijom policije, nedugo nakon jučerašnje provale u bankomatu u Malinskoj, uhićena su trojica počinitelja. Službenici jedinice specijalne interventne policije uhitili su trojicu počinitelja u jednoj kući na Krku. Po policijskim službenicima službe općeg kriminaliteta i policijske postaje Krk izvršene su pretrage domova i pretrage vozila, sve temeljem naloga Županijskog suda u Rijeci. Tom prilikom pronađeni su predmeti i sredstva koja su korištena u počinjenju kaznenog djela, ali i cijeli iznos novca koji je otuđen, odnosno 799.600 kuna. Organizirane kriminalne grupe jako dobro prate i pripremaju ova kaznena djela. Dakle, ne odlučuju se oni samo tako na određen bankomat. Dakle, prate kad se bankomat puni i kad bi imao dovoljno sredstava da im kazneno djelo isplativo. Kriminalističkim istraživanjem utvrđena je osnovana sumnja da su trojica počinitelja s područja Primorsko-goranske županije u dobi od 23, 46 i 53 godine uporabom plinske smjese izazvali eksploziju bankomata, otuđili novac i pobjegli s mjesta događaja. Dvojica osumnjičenika od 46 i 53 godine sumnjiče se da su uz ovo kazneno djelo, tijekom ove godine, počinili istovjetna dva kaznena djela, a radi se o kaznenim djelima na području Hreljina koje je bilo 22. veljače i Turnića koje je bilo 13. lipnja. Navedenim kaznenim djelima oštećene su dvije financijske institucije od kojih su počinitelji otuđili ukupno 1 milijun 386 tisuća kuna, dok se šteta na bankomatima i na drugim okolnim objektima procjenjuje na više desetaka tisuća kuna. Pored toga, 46-godišnji hrvatski državljanin je kazneno prijavljen za kazneno djelo krivotvorenje isprava, budući da se osnovano sumnja da je na osobno vozilo koje je korišteno prilikom počinjenja kaznenog djela na području Malinske postavio nepripadajuće registracijske pločice s njemačkog područja koje su pripadale osobnom vozilu otuđene u ožujku ove godine. Financijske institucije rade na većoj zaštiti bankomata uvođenjem sustava elektrokemijskih zaštita. Postoji rok koji je dogovoren sa bankarskim institucijama. Oni imaju rok od 3 godine da dignu sustav zaštite tih bankomata kada oni više ne bi vjerojatno bili meta napada. Nadamo se da će se i uvođenjem eura izmijeniti sadašnji sustav zaštite. Iz policijske uprave poručuje da je stanje opće sigurnosti bez obzira na navedena kaznena djela dobro, te da građani mogu imati potpuno povjerenje u policiju koja će i dalje efikasno odrađivati svoj dio posla. Podmorje sjevernog Jadrana nudi brojne zanimljivosti za ronioce, od raznolikosti biljnog i životinjskog svijeta do još jedne turističke atrakcije, a to su potopljeni brodovi. Sve to na Kvarner privlači brojne ronioce. Potopljeni brodovi imaju svaki svoju priču, svaki su jedna vremenska kapsula koja je stala u svojem životu u onom momentu kada je taj brod potonuo, tako da vi kada zaronite na njega kao i svako drugi, ne možete a ne pomisliti na to kako je taj brod dospio na dno i koje su to sudbine vezane za te ljude. Veliki broj olupina na sjevernom Jadranu predstavlja komparativnu prednost u odnosu na neke druge destinacije. Ako računamo šire područje Kvarnera, Velih Vrata i Kvarnerića, ima više od 20 potopljenih brodova i zrakoplova, tako da neke se nalaze na većim dubinama pa su dostupne isključivo tehničkim roniocima, a takvih u ronerskom turizmu ima sve više. Međutim, mnoge su od njih dostupne i roniocima početnicima. Mi smo upravo prije samog zarona sreli grupu početnika koji su u ljepotama našeg podmorja došli uživati iz Italije. È un posto bellissimo,
ci dà molta soddisfazione, c'è molta fauna marina, ci sono delle orate, ci sono un po' di pesce, un po' misto, insomma, diciamo, non è una classica immersione di quelle che devi cercare il pesce ce l'ha intorno. Alessandro è suo primo zaron ucinio upravo u Kostreni. Molto bello il fondale, molto bella l'acqua, molto pulita, limpida e pieno di pesci. Molto bello fare sub, immergersi. Oggi proveremo a fare i 20 metri e comunque bella esperienza, insomma. Bel posto, meglio che se non in Italia, perché ci sono molti pesci e l'acqua limpida. Kvarner je odličan za ronjenje, kazao nam je slovenski instruktor ronjenja koji je našim morem oduševljen. Kostren je super jer ima puno ribe, ima neke morske koniće, ima puno neke flore i faune koja je vrlo zanimljiva. I lokacija je super za tečajeve jer počne stvarno nisko i onda ide duboko, tako da možeš napraviti sve ovdje. Turističko ronjenje kao poseban oblik turizma sve je popularnije. Kroz ronilački centar Kostrena godišnje prođe više od nekoliko tisuća ronioca. Ono što je interesantno našim gostima je blizina. Mi uglavnom radimo sa slovenskim turistima, talijanskim turistima koji dolaze na vikend ronjenja ili na jednodnevna ronjenja zbog blizine samog Kvarnera, Italije i Slovenije. I tako da im je to puno onda ugodnije, pošto Trščanski zaljev je dosta plitak i nemate dubine, onda im je to interesantno za ronjenje. S obzirom na trend porasta potražnje za ronilačkim turizmom, velike su mogućnosti njegova razvoja. Hrvatska u odnosu na druge mediteranske destinacije nudi atraktivnu uslugu, ali ima i jedan nedostatak. A to je da su naše ronilačke usluge relativno skupe u odnosu na druge destinacije. Naprimjer, u Egiptu, koji je samo 4 sata leta odavde udaljen, ronit ćete za 15 do 20 eura po zaronu. A, naprimjer, danas na Visu vas jedan zaron košta 60 ili više eura. Razvoju ronilačkog turizma pridonjele bi i lokacije na kojima bi bio zabranjen svaki ribolov, a dozvoljeno turističko ronjenje i fotografiranje. Na takvim se mjestima okupljaju velika jata riba. Evo i zašto. Ronioci kada perajama rone iznad dna, neposredno iznad dna, onda uzdižu onaj pijesak i mulj, obrću ono sitno kamenje i onda ribe iza njih dolaze u velikom broju i otimaju se za hranu, za one crviće koje te peraje razotkriju. Ukoliko se želite okušati u ronjenju i more doživjeti iz neke druge perspektive, morate biti zdravi, stariji od 10 godina, dok gornje dobne granice nema. Brojni turisti sutra će biti i u Riječkoj luci. Po prvi puta stiže kruzer Mein Schiff 5, dug nešto više od 295 metara, kapaciteta 2719 putnika te oko 1000 članova posade. Uz njega stiže i kruzer Marella Explorer 2, na kojem će biti oko 1500 putnika. Također na gatu Karoline Riječke bit će privezano 11 brodova Riva Tursa, što znači kako će Riječka luka u jednom danu brojiti čak 4000 putnika. Motociklistička natjecanja mogu biti opasna, čak i sa smrtnim posljedicama. Automotodrom Grobnik mjesto je gdje se gotovo svaki tjedan održavaju utrke, a ovog četvrtka poslužio je za 17. preventivnu edukativnu akciju Motociklom u život, namijenjenu vozačima A2 i A kategorije. Ta akcija se održava u organizaciji Županijskog savjeta za sigurnost prometa na cestama iz jednostavnog razloga jer smo tada 2004. davne sada utvrdili nepobitno da su motoristi najugroženija kategorija vozača. Tada je to bila prva takva akcija u Hrvatskoj. Evo, zahvaljujući ovoj našoj inicijativi, imamo cijeli niz gradova u Hrvatskoj koji su praktički od nas kopirali ovakav jedan način edukacije, što smo mi svestrano normalno i podržavali se ove godine. Broj poginulih motociklista je od 2004. pao sa 15 na prošlogodišnjih 7. Ako gledamo u zadnjih 15-20 godina, onda možemo reći da nam motoristi manje stradaju nego prije 15-10 godina. Uz pješake, motociklisti su najugroženija kategorija sudionika u prometu.
i to se zna da se prometne nesreće događaju zbog pogrešaka. Jednim dijelom vozači motocikala sami doprinose tome da se te greške čine, znači od vozača motocikala u kojima oni sami stradavaju. S druge strane, drugi sudionici u prometu nedovoljno uvažavaju ovu kategoriju sudionika u prometu. Ove godine od 5 smrtno stradalih korisnika prometa, 2 su motociklista. Pridržavajte se ograničenja dopuštenih brzina kretanja. To je jedna od bitnih preporuka i jedan od većih problema. Ceste su projektirane za sve vrste vozila, ne samo za motocikliste, što je uz prekoračenje brzine i oduzimanje prednosti jedan od uzroka prometnih nesreća motociklista. Konkretno, evo, pasivna sigurnost koja se manifestira kroz primjerice čelišnu odbojnu ogradu uopće nije prilagođena motociklistima. Dakle, u buduće bi projektanti i oni koji se bave eksploatacijom, gospodarenjem cesta u tom smislu trebali motociklistima dati jedan poseban pristup. U prvih 5 mjeseci ove godine 47 vozača zadobilo je teške tjelesne povrede, među kojima je 60% vozača motocikala, stoga je ova preventivna akcija koja motociklistima pruža korisne informacije o sigurnoj vožnji više nego potrebna. Godine prolaze, ali sjećanja na Domovinski rat ne bljede. 31. obljetnica osnutka 111. brigade obilježena je polaganjem vijenaca i paljanjem svijeća na groblju Drenova i na spomeniku na Delti. Bilo je velo srce, vela motivacija, sve bilo velo, samo nije bilo snage, ne snage va nami nego va oružju. To se danas događa iz Ukrajinu, samo mi smo bili još u gorijem položaju, još nas neki nije priznal, tako da smo se snalazili na razne načine. Na tom samom početku rata. To je, radimo svake godine, to je dan 11. brigade, onda za mjesec i pol, dva je dana vojne koji su to bili, to jest profesionalci, pa onda se raspodijelili na bojnu i nastavili rad čak sa mladom vojskom. Bilo im je teško, pogotovo zbog nedostatka osnovne stvari, oružja. Mi smo krenuli, znači, u taj rat s velim srcem i sve to praktički bez oružja i znate i sami da je bilo embargo na oružje. Moramo pohvaliti ovo što govorimo, da nabavljamo i avion i oružje. Jer ljudi koji su provali rat onda znaju čaj to kad imaš tehniku i čaj kad imaš tehniku. A danas u biti ne moraš biti ni neveli strateg, kad vidiš u Ukrajini čas se događa, znači ovi čaj imaju tehniku, a ovi nažalost ki nimaju. Za razliku od Ukrajine, naši borci nisu imali podršku ostalih, već su bili prepušteni sami sebi. Velo srce, krunica oko vrata i vjerava Boga i va hrvatski narod i to je to. I ono što je najvažnija stvar, bili smo svi svjesni. Ili će Hrvatske biti ili nas neće biti. Evo, nažalost, aš govori zašto pobjedili, jesmo morali. Prve žrtve ranjavanja dogodile su se u Drenovu klancu. I tokom rata smo polako stasali u jednu borbenu, opet za ono vrijeme, borbenu silu na ulici. Tako da smo imali sve naše borbe koje smo imali gore, sve smo praktički dobili. 111. brigada bila je uglavnom popunjena pripadnicima sa riječkog i istarskog područja. Sjećanja variraju od ponosa do tuge. Kad se sjetimo svi naši dečki koji su prije 31 godinu pošli, tad su bili dečkići od 18 godina pa do 22 najviše. Mi smo danas ponosni na naš ratni put i na naše branitelje i nikad ih se nećemo zaboraviti, sjetimo se kad možemo. 111. brigada ostavila je neizbrisiv trag u Domovinskom ratu. Nije samo branila naše boje, već i osvajala teritorije i oslobađala Hrvatsku, što ju čini jednom od najuspješnijih brigada. Mladost ovih prostora pokazala je koliko voli Hrvatsku odlaskom na ratište bez dileme i ustručavanja. Najbolje rješenje kada je buka u pitanju su imali upravo slajeve. Sreća je ovo jedna od članica dobitničkog tima djece koja su od ponedjeljka sudjelovala u hakatonu, natjecanju i rješavanju problema uočenih u zajednici. Sa svojim kolegama izradila je uređaj za mjerenje buke. Mjeri zvuk. A mjeri zvuk tako što, znači, mikrobit u sebi ima automatski ugrađenu
ugrađen senzor za zvuk i on to može mjeriti i mi smo dodali naravno lampice, isprogramirali ga tako da se lampice postepeno pale po jačini zvuka. Hakaton je dio projekta općine Kostrena Stori po svoju, koji ima za cilj približiti STEM područje djeci i mladima te pritom pridonijeti socijalnoj uključenosti. Podupire naša nastojanja, ja bih rekao i nekakva trajna opredjeljenja općine da stvaramo bolje uvjete, životno okruženje kako bi naši najmlađi mještani, naša djeca i omladina stekli brojna iskustva i znanja koji će evo danas sutra moći upotrijebiti kada postanu odrasli, kada jednog dana postanu poduzetnici, lideri ili nekakvi ljudi koji će obavljati važne funkcije. Ovim projektom nastojalo se potaknuti mlade na veći društveni angažman i stvoriti okruženje u kojem učeći djeluju u lokalnoj zajednici. Ja bih rekla da je dodana vrijednost činjenica da su jako puno radili u timovima. To je životna kompetencija koja je u smislu nekakve podrške, uzajamnog pomaganja, uzajamnog potvrđivanja će jako puno značiti tijekom njihovog odrastanja. Osim što su stekla nove vještine, djeca su se i zabavila. Iskreno, bilo mi je dosta odlično. Samo mi je malo bilo žao što nisam bio osvojio nagradu, ali mi je bila čast što sam bio sudjelovao. Hoćeš se opet prijaviti? Pa, ne moram ni govoriti. Logično da hoću. Bilo mi jako dobro i svako mi preporuča dođe ovo. Znači, ove godine je bilo besplatno, ne znam da li će biti druge godine, ali hrana vam isto super. U hakatonu je sudjelovalo 15 timova koji su se natjecali u 5 kategorija, odnosno tema, te su pobjednici svake kategorije osvojili vrijedne nagrade u vidu računalne opreme. Kružna ulica je važan dio riječkog alternativnog i inkluzivnog identiteta. U njoj su smještene razne udruge kao i brojni stanari. Udruga Urbani Separe već je napravila mnoge promjene u kultnoj riječkoj ulici. Svi su u movingu, u pokretu, malo smo zelenili, malo smo farbali, obojali, bacili nekih šarenih tonova. Nakon onih zadnjih 2-3 godine kad su bili oni separeji od paleta, sada to se maklo, bilo je, zapravo to je bio samo jedan pionirski pokušaj da se vidi da se ulica može zeleniti. Spremni su i na sljedeće korake o kojima se raspravljalo na organiziranoj čakuli uz hranu i piće. Sada idu nekakve, na temelju tih iskustava, nekakve nove ideje kako opet vratiti to zelenilo u ovu sivu i nekako ulicu koja je u centru grada, opet je nekako slijepo crijevo i mjesto gdje ljudi vole svašta raditi što možda nije primjereno. Radit će se na balansu između stanara i posjetitelja kružne ulice. Stanari u ovoj ulici dugi niz godina trpe sve ovo, i nas u Palahu i posjetitelje i slučajne ljude koji dolaze ovdje. Ova ulica ima veliku rezonancu zvuka, ovdje čak i kad se tiho priča je žamo. Čakuli su prisustvovali predstavnici grada Rijeke te razni stručnjaci. Ove godine su prijavili se sa, eto, da bi oslikali podove, napravili betonske vaze, ponovo tu hortikulturu podignuli. Kada su se prijavljivali, evo, mi smo postavili uvjet da dobiju suglasnost svih stanara koji u ovoj ulici žive. Ovo je tek početak, a nastavit ćemo sa nekakvim dizajnom svjetla i još poraditi na tome da korisnicima približimo to da je ovo samo prostor za korištenje u jednom gradskom urbanom stilu življenja. Ovo je već drugi projekt s ciljem poboljšanja kvalitete kružne ulice, ali nažalost pri prvom nije sve prošlo po planu. Kada su neka sjedeća mjesta, očito još nemamo dovoljno razvijenu svijest kod građana da ne ostavljamo neuredno za sobom, pa su tu bilo i otpadaka i čikova i tako dalje. I morali smo ukloniti te urbane separe. Korisnici, odnosno prolaznici, nisu shvatili poruku. Ovo je bilo kao nekakva škuribanda u kojoj su se događale stvari koje mi nismo temeljno postavili. Osim uređenja, predviđene su i razne aktivnosti za sve korisnike kružne ulice. Ovako je bilo sinoć na otvorenju Pula Music Weeka. Narednih tjedan dana u pulskom će amfiteatru nastupiti neki od najboljih svjetskih DJ-eva.
Ovi izvođači predstavljaju techno line-up kakav još nije viđen u Hrvatskoj. Pula time postaje neizostavna lokacija za okupljanje ljubitelja elektronske glazbe iz cijeloga svijeta, ističu organizatori. Ja bih se samo kratko nadovezao i ponovio riječi gospodina Alana Harbidarga, koji je čelni čovjek Alde, kada su ga iz jednog domaćeg medija pitali zašto se odlučio za Pulu, odnosno Istru, za organizaciju ovakvog događanja, rekao je: prije par godina sam bio u Puli i promatrajući arenu i kapacitete, odnosno mogućnosti same ljepote grada Pule, jedna od najvećih želja mi je bila da upravo tu organiziram festival. Dovoljno reći da je to čovjek koji za sebe ima tisuće organiziranih koncerata, dakle, gledajući, odnosno analizirajući ovu njegovu izjavu, jasno je da je Pula nešto što definitivno ima predispozicije, ima kapacitet i siguran sam da će i ostvariti benefite. Napokon se događa ovakav jedan event. Pula inače je i u prošlosti imala i festivale, ima velike koncerte, tako da tu smo doma i vjerujem da će to sve proći u najboljem redu i da ćemo svi biti malo strpljivi ako bude trebalo biti strpljivi. Naravno, turistička zajednica podržava ovakve evente iz razloga što smo prije rekli nekih brojki koje onda bi se trebali povećati, ali iz razloga što ovakve eventi rade i veliku promociju našeg grada. Ono što je poznato, festivali su jedan od najvećih generatora potrošnje generalno, ne samo smještaja nego i ostale turističke potrošnje. Time mislim da će i takav i taj festival, odnosno Music Week, generirati i potrošnju, generirati grad koji će živjeti 24 sata, generirat će jedan potpuno novi način, ajde ako tako mogu reći, upotrebe grada u turističke svrhe. Pozivam sve sugrađanke i sugrađane da budu dio događaja, da na neki način budu istrpljivi, jer će događaj zaista i dugo trajati, ali nam je važan i koristan i turistički i gospodarski i sveukupno kao jedan brend. Same događaje, evo, Pula na svjetskoj mapi. Večeras nastupa Solomun, a after party slijedi u podzemnim tunelima Zero Strasse. Matej Mitrović se vratio u Rijeku. Matej je obavio liječnički pregled i stavio potpis na novi ugovor, te bi se trebao priključiti suigračima na pripremama u Kranjskoj Gori. Pa, super je osjećaj, lijepo se vratiti nakon toliko godina. Ipak sam ovdje proveo lijepe 3-4 godine i uvijek mi je užitak ovdje. I dobar klub, lijep grad i dobri navijači, tako da izuzetno sam zadovoljan i evo, jedva čekam ono što nas očekuje. A zašto si se odlučio vratiti baš u Rijeku? Pa zašto ne? Rijeka je odličan klub, konkurentan je za naslov, uvijek smo u vrhu tablice i čujte, to želimo i ove godine da konkuriramo pri vrhu i tu sam da pomognem ekipi, ekipa meni i to je to. Za one koji su slučajno zaboravili, i ti si bio dio momčadi koja je osvojila prvenstvo, samo na polu sezone si napustio klub. Kakve su ti uspomene iz tih godina provedenih u Rijeci? Pa jedna od najljepših trenutaka karijere, stvarno. Te tri godine, pogotovo zadnja, bili smo stvarno prava klapa i prava ekipa i to smo pokazali na terenu. Imao sam priliku otići, ali ekipa je to odradila do kraja i evo, osvojili smo se zajedno. Kažeš, igrao si u Turskoj, Belgiji, kakva iskustva nosiš i kako ti je pomoglo da napreduješ kao igrač? Pa čuj, da sigurno stariji sam, više iskustva. Nažalost, u zadnje 2-3 godine sam imao problema i s ozljedama, ali zadnju godinu sam potpuno zdrav, tako da mislim da sam bolji psihički, fizički i u glavi, tako da sigurno da stekneš iskustvo u nekom većem klubu i većoj ligi, tako da. A pratio si HNL, kako ti se čini liga sada? Prošle sezone je bilo dosta napeto. Pa pratio sam, nisam sad bio full, ali uvijek sam pratio Rijeku i pogotovo kad su svi bili u borbi za naslov, pa sigurno jača liga, mnogo jača, ja mislim, ima i puno novih igrača i boljih i mislim da će ove godine biti jedna od najjačih. Kakve su ambicije u dresu Rijeke? Pa čujte, želimo koji svake godine, što sam već rekao, i konkurirati za vrh tablice i
jednostavno biti što bolji, što prije se uklopiti u momčad i pokazati to na terenu. I na kraju jedna poruka za navijače Rijeke. Pa evo, pozivam ih i ove godine da nas podrže kao i svih prošlih godina i očekujem ih ono u velikom broju i mi ćemo dati sve od sebe i da nas bodre kroz cijelu sezonu. Samo Rijeka.